Drage učenice i dragi učenici, lijep pozdrav. Moje ime je Hrvoje Knežević, ja vas pozdravljam u novom satu povijesti. Pri početka obrada novih sadržaja, nekoliko bitnih, ali važnih napomena. Za sad će nam trebati jedan učbenik, bilo koje izdavačke kuće, bilježnica, pribor za rad i po mogućnosti pametni telefon. Napominjem da u svakom trenutku ovaj video možete pauzirati napraviti ono što se od vas bude očekivalo, ili ukoliko nešto propustite, ili vam nešto ne bude jasno, video slobodno pauzirajte, vratite unatrag i nastavite dalje s obradom sadržaja. Naša današnja tema nosi naziv Gospodarstvo Staroga Istoka. Nakon što pogledate ovaj video u trajanju od 15 minuta, moći ćete usvojiti znanja o razvoju civilizacija uz rijeke Eufrat, Tigris, Nil i Ind, uvidjeti promjene u životu i načinu života ljudi na tom prostoru, te ocijeniti važnost karavanskih puteva. Prije početka obrada novih sadržaja ponovit ćemo nešto što već odranije znamo. Molio bih vas da pauzirate video i u svoje bilježnice odgovorite na sljedeća pitanja. Navedi najmanje tri najmoćnije države Staroga istoka, kako se dijeli Egipat tko je hamurabi i po čemu je poznat, te kako se dijelilo stanovništvo u Egiptu. Vjerujem da su pitanja bila lagana i da možemo nastaviti s obradom novih sadržaja. Prvo ćemo nešto reći o Mezopotamiji. Već ste ranije usvojili pojam Mezopotamija i o Mezopotamiji ste već puno toga čuli. Ono što čini život Mezopotamije su dvije vrlo bitne i važne rijeke, a to su Eufrat i Tigris. Odnosno, Eufrat i Tigris odredili su život i način života ljudi u Mezopotamiji. Kako bi imali što više plodnog tla, ljudi su u Mezopotamiji gradili mreže kanala za natapanje. Odnosno, temelj gospodarstva u Mezopotamiji je bila poljoprivreda. Što se uzgajalo? Uzgajalo se svašta, a najviše se uzgajala kultura ječma i pšenice i datulja. Zadatak će vam biti uz pomoć Google Mapsa pogledati kako danas izgleda poriječje rijeke Eufrata i Tigrisa. Biće vam to vrlo interesantno. Istražite Upotrebljavaju li se i danas kanali za navodnjavanje, te pojasni koje su koristi, odnosno kakvu korist donosi sustav za natapanje. Od oruđa koja su upotrebljavali ljude u Mezopotamiji, najčešće su korištene motike i drveni plugovi s metalnim šiljkom, odnosno oni su bili osnova za rad na polju. Ovce, goveda, koze i magarci bili su najčešće domaće životinje, a konji i deve pojavljuju se tek u prvom tisućeću prije Krista. Ovdje vidimo jednu plodnu njivu koja se razvila uz rijeku Eufrat i Tigris. Javljaju se nova zanimanja a to su obrt, a posebno je bitna i važna trgovina. Gdje se trgovina odvijala? Odvijala se na mjestima gdje su se ljudi najčešće okupljali, odnosno gdje je bila najveća koncentracija stanovništva. To su u ono doba bili hramovi. Kako je ta trgovina izgledala? Izgledala je puno drugačije od one trgovine koje mi poznajemo danas. Odnosno, ljudi su najčešće razminjivali svoju robu dovozili su robu koja imaju viška, a zamijenili su je za robu koja su imali manjka. Pa je to u biti bio neki oblik robne razvine. Vladari su vrlo brzo shvatili da kontrola nad prometom i trgovinom znači i vlast. Pa su u Akadu i u Asiriji vladari počeli voriti računa oko regulacije plovidbe rijekom ili u Asiriji počinju se graditi prve ceste. Javlja se prvi novac koji je bio plemeniti metal. Kako bi nam to malo bolje pojasnili, onda ćemo reći da su ti novci bili ono što su nama danas bile kovanice. Međutim, postoji jedna vrlo bitna i važna razlika. Nama je danas jako važno ili mjerilo vrijednosti novčanice koliko na toj novčanici piše u našem slučaju kuna dvije ili pet malo tko od nas zna koliko je novčanica od dvije kune teška nekada je to bila bitnija stvar odnosno novčanice su bile izrađene od plemenitih metala i onda je vrijednost novca se odrađivao po njegovoj težini Većina trgovine je bila lokalnog karaktera. Što to znači lokalnog karaktera? Mi danas znamo kupiti neki proizvod koji je proizveden ko zna gdje, odnosno na proizvodima piše zemlja porijekla. Nekada se trgovina odvijala, možemo tako reći, deseta kilometara uzvodno ili nizvodno, a vrlo rijetko je dolazio neki proizvod iz nekih udaljenih krajeva. Problem je bio taj što bi se ta roba najčešće mogla pokvariti, pa je onda bila neupotrebljiva. A osim toga nije bilo potrebe za nekom velikom trgovinom. Nakon što su europljani počeli dolaziti na daleki istok, dolazi do gradnje karavanskih puteva. Najpoznatiji nam je put svile koji je putovao iz Azije u Europu i nazad, a u Perziji se gradi kraljeva cesta. Ovdje imamo jedan prikaz puteva koji su odlazili iz Azije u Europu i obrnuto. Vrlo važne točke su bile Arapski poluotok i Mala Azija. Kasnije ćemo tijekom vremena vidjeti kako se mijenja situacija, pogotovo politička, na tom prostoru. Idući prostor o kojem ćemo nešto više reći je prostor Egipta. U Mezopotamiji smo imali Eufrat i Tigris, a u Egiptu imamo Nil. Odnosno, gospodarstvo u Egiptu je ovisilo o poplavnim, dajmo tako reći, promjenama na rijeci Nil. Postojale su dvije vrste zemlje, Kemet i Dešeret. Kemet je bio crna plodna zemlja, dok je Dešeret bio crvena pustinska zemlja koja je bila neupotrebljiva za obradu. Što su Egipćani sadili ili uzgajali? Najčešće pšenicu, ječam, povrće, voće i lan. Od životinja poznajemo goveda, ovce, koze, svinje, guske i patke. Zemlja se obrađivala plugom, a žitarice su se vršile srpom. Vjerujem da ste svi čuli za Srp, tako da o tome ne moramo posebno nešto više govoriti. Prikaz Nila, središte društvenog i gospodarskog života Egipta nekada i danas. Brojni slikovni izvori govore o obrtničkoj djelatnosti, tako da čitavom dužinom Nila imamo nekoliko većih i manjih gradova koji su bili trgovačka središta ili centri. Za neke ste sigurno čuli, a za neke možda prvi puta čujete. Poznati su Memphis, Hiera Konpol i Butu. Od stvari koje se pojavljuju kao vrlo interesantne nove bio je papirus o kojem već puno toga znate. Na ove dvije fotografije vidimo ostatke nekadašnjeg Memfisa, odnosno ruševine dvorane stupova Ramzesa I koje su upravo tamo nalazile i Memphis danas. Tako da možemo pratiti kontinuitet života, vidimo od prapovijesti pa sve do današnjih vremena. Kako u Mezopotamiji, tako u Egiptu, postojao je bujan život uz rijeku Nil, dok su uz pustinju ili u pustinji ljudi živjeli jako teško. Već smo spominjali da postoje dvije vrste zemlje, crvena i crna. Ona crvena zemlja je postojala u pustinjama koja je bila jako neplodna, pa su onaj mali broj ljudi koji žive u pustinjama morao osmišljati način na koji će si olakšati život. Prema povijesnim izvorima i nekim rijetkim zapisima znamo da su ljudi u pustinji većinom obrađivali ili iskorištavali kamen, proizvodili natrije u sol i sodu. Ovo je vrijeme kada dolazi do razmjene roba, a novac se pojavljuje tek u 7. stoljeću prije Krista. Od novosti koje do tada još nismo imali je pojava trgovačkih ekspedicija koje su ciljano odlazile na neki prostor kako bi se eksploatirao neki proizvod koji je njima interesantan trgovačke karavane su bile način na koji su se ljudi u biti razmjenjivali svoju robu i proizvode na području staroga istoka najveći broj puteva kao što sam to već ranije rekao išao je iz kine prema europi i obratno kada govorimo o Bliskom istoku, prvo ću vas spomenuti Feničane. Oni su bili poznati kao posrednici u trgovini između Azije i Afrike i Europe. Od onoga što su proizvodili i vrlo uspješno izvozili i prodavali, to je bila cedrovina, vino, maslinovo ulje, te posebna boja, to je purpurna boja. Bili su poznati kao trgovci koji su trgovali ili svojim brodovima obilazili čitavo sredozemlje, odnosno sredozemno more. Purpurna boja bila je vrlo cijenjena u ondašnjem svijetu. Znali su je izrađivati samo feničani, u čemu je bila tajna. Oni su kombinacijom određenih školjaka dobivali određenu boju. Na ovoj fotografiji možete vidjeti kombinacijom kojih školjaka se dobivala koja nijansa purpurne boje. Vaš je zadatak biti, uz pomoć QR koda ili poveznice koju vidite ovdje na ekranu, proučite kako se purpurna boja dobiva, te osnovna zapažanja zapišite u svoju bilježnicu. Na području rijeke Ind razvija se civilizacija Inda, odnosno isto kao i u Mezopotamiji i Egiptu, ljudi grade sustav navodnjavanja kako bi vodu imali što duže, uzgaja se pamuk i ječam, a najpoznatija nasilja su bila Mohenjo Daro i Harapa. Kako bi uvidjeli kolika je važnost pronalaska i proučavanja Mohenjo Dara i Harape, vaš će zadatak biti pauzirati ovaj video, te uz pomoć QR koda ili poveznice koju vidite na ekranu, pročitajte tekst i pronađite po čemu su Mohenjo Daro i Harapa važni za provođavanje razvoja prvih civilizacija. I reka Ind je, kako nekada tako i danas, vrlo važna za život ljudi koji žive uz njen tok. Uz pomoć zemljovida pokuša pronaći rijeku Ind, te u kojoj se državi ona nalazi. Za kraj ćemo provesti vrednovanje. Uz pomoć QR koda ili poveznice u kvizu koju ćete dobiti provjerite što ste usvojili. Napominjem da kviz možete ponavljati nebrojeno puta, te vam to može pomoći u usvajanju novih sadržaja. Ovo su materijali koje sam koristio prilikom izrade ove prezentacije. Zdaj ću vas pozdraviti do nekog vidjetičeg